Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 7. Druga šansa i još bogatije kolo s dobicima i dalje čekaju na vas. Pozivamo dobitnike 58. kola iz Zagreba, Martićeva 70 i 59. kola iz Vodica, Obala Ive Cota, koji su svoje listiće uplatili na tim prodajnim mjestima, da nam se jave i pridruže u studiju jer imaju priliku za osvajanjem do 100.000 eura. Pogledajmo sada uplate ovog kola. U ovom 60. kolu jackpot sedmice iznosi 1.000.000 eura, a u igri Jokeru u 179. kolu jackpot iznosi 60.000 eura. Napominjemo, dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura. Odigraj dva joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. Pogledajmo koji su nam to joker brojevi večeras izvučeni. 4 6 1 4 9 9 A dobitna kombinacija glasi 4 6 1 4 9 9 Uključi se u nagradnu igru Kro Casina jer s uloženih 10 eura sudjeluješ u izvlačenju prvog kolovoza za glavnu nagradu od 100.000 eura na potrošačkoj kartici. Više informacije potražite na Lutrija.hr. A stiže nam prvi večerašnji broj 29. Šest. Dvadeset šest. Devetnaest. Dvadeset dva. Jedan. Dvadeset pet i dopunski broj je 4. A dobitna kombinacija glasi 1, 6, 19, 22, 25, 26, 29 i dopunski broj je 4. Vrijeme je za poruke Hrvatske lutrije. Doktore, jel imaš šta novo? Kako smo? Fenomenalno. A bit ćeš i ti čim isprobaš novu cash out opciju. Ponekad nije dobro čekati kraj događaja. Preuzmi kontrolu nad svojim dobitkom. Tvoja taktika, tvoja pobjeda. Crobet, sve je u igri. Igraj sve ili ništa svaki dan i pogodi sve kao ja. Ili fulej kao ja, jer dobitno je. Pogodio ili ne, dobitno je. Igraj svaki dan, za sve ili ništa. Zamisli i igraj još bogatiji Eurojackpot. Osvoji milijunski dobitak i utorkom i petkom. Eurojackpot. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Sedmica nije pogođena kao ni dobitak 6 plus 1, ali zato su tu ostali dobici. A u ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je u Sesvetama na prodajnom mjestu Hrvatske lutrije na adresi Jakova Gotovca 17. Iskrene čestitke svim sretnim dobitnicima. Evo i što nas očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot koji iznosi 60.000 eura. Dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura, dok je sedmica 1.000.000 eura. Iskrene čestitke dobitniku s Bola, koji u igri sve ili ništa nije pogodio niti jedan broj i samim time osvojio glavni dobitak od 80.000 eura. Poštovani gledatelji, to bi nam bilo sve za večeras. Lijep pozdrav!
Poštovani gledatelji, u ovom 60. kolu igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 1, 6, 19, 22, 25, 26, 29 i dopunski broj je 4. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 60.000 eura. Dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura, dok sedmica iznosi 1.000.000 eura. Iskrene čestitke svim sretnim dobitnicima i lijep pozdrav!